kao što ovaj znak na našim majicama pokazuje, to je ilustracija odredbe Ustava po kojoj su sve vjerske zajednice u Republici Hrvatskoj jednakopravne i sve su odvojene od države. Pa, budući da se na ovim, u ovim državnim tijelima danas radi spoj vjerskih i državnih institucija, kao što vidimo u društvu, refleksi tog spoja su drastični, onda smo smatrali da nam je danas mjesto ovdje. Da vatikanski povjerenik dolazi držati govor u Sabor na dan kad se raspravlja o zakonu o pravu na reproduktivne prava? Pa, prvo ja ne razumijem zašto vatikanski tajnik Svete Stolice mora gostovati u Hrvatskom saboru, a drugo, ta neobična koincidencija da je to baš danas kao dvije točke prije rasprave o legalizaciji i daljnjoj zakonskoj regulativi pobačaja, mislim da je to jedna manipulacija.